preduzeti, trebali smo otkupiti tik u zašu školu od onog privatnika, parcijalu na Novoj Ranici. Nije htio prodati čovjek, neće. I sad smo morali naći rješenje da preko puta ceste napravimo školsku dvoranu prema našim prijateljima Janjevcima, gdje je nastalo ono cijelo naselje iz Miroševačku cestu na Melivoju. Biće 50 metara dalje, morat ćemo naći tunel ispod ceste da možemo ići u tu školsku dvoranu, drugog načina nismo imali, jer jedina slobodna zemljišta, pa cijela gradska je preko puta. Evo, prema tome iduće godine kreće izgradnja dvorane školske ustanove škole Grebešina. E, još jedno pitanje. Kao roditelj, ja smo imali kako šansa da se časima studentima ovoga prijevoz gradski smanji. Sad je 120 kuna, makar na 100. Mislimo, ako mi 20 kuna ćemo ovi sinu biti gabec. I ostalim sinovima, čerima, studentima. Pa ikakva šansa, to je minimum smanjenja. Za 20 kuna rečimo, ali je to jako puno. Jer za 20 kuna se može jedan sandvič tu dolje kupiti. Apsolutno. Moje da si imali takve šanse da to ne odredite. Hvala na prijedlogu, hvala na jednom prijedlogu. Hvala puno, prostite što sam prekinuo. Hvala na jednom prijedlogu, mi smo vodeći ovaj grad, onako kako najbolje znamo. Napravili smo socijalno najbolji grad u ovom dijelu Evrope. Što se tiče prevoza đaka i studenata, za sada vrijedi se ovi, molim vas, ja vas molim, evo dvije minute, ako ste nestrpljivi. Sve obitelji koji imaju primanja po glavi obitelji, manje obitelji će 200 kuna ili besplatan prevoz. I đaci i studenti, to za sada vrijedi. Oni iznad plaćaju po pravilima koje ima cenovniku, koji ima ZET. I mi smo tu za sada nemoći. Međutim, vaš prijedlog se može razmatrati i kad tražimo pozornosti za bolje, to nije neka velika lora, to se može nički ne prvi za vaš. Hvala vam lijepo. Evo još jedno pitanje i završavamo današnje druženje. Hvala, dobar dan, gospodine gradonačelniče. Lijep pozdrav. Ja bih vas lijepo molila o legalizaciju, sam već sve čula i saznala, ali me interesiraju upravljanje taksi dobro. Nije bilo rješeno ništa i veliki je problem i ne znam šta da se. Sad ću nešto rečenice, ali da me kolegica ne prekida. Ja moram uvijek kad govorim, moram se vratiti dva koraka natrag da bi išlo tri na prvo. Smanjenje parkiranja u gradu je zadnjih 8 mjeseci, ja nisam ušao u kuću. Predlog je skupštine da usvoje predlog da se smanje cijene u garažama od 15-20%, jer su garaže poluprazne, da ljudi mogu parkirati svoj aute suci. Međutim, nema sluha, šta ja da mogu? Ja mogu uzeti šarac koji je sa kozere i kostom u sve. Ja mogu demokratsko zemljati glupost. Ali ja ne mogu to. I dok ne odreći se nedovolje promjena stavlja u suci, to ne mogu napraviti. Što tiče taksi prijevoza, treći put je odbiješ. Usvajit će se na prvoj sjednici radno, imat ćemo svečanu, šestom, imat ćemo radno šestom. Usvajit ćemo to. Ja sam svoje napravio. 300 i nešto ljudi se kandidirao, ispunili sve zakonske uvjete. Ja ne mogu od 300 njih reći da su svi ispunili zakonske uvjete da neko vede na procesu. Predložio sam skupštini da izmijeni odluku, da umjesto na 600 građana imamo jednog, tako što da imamo na 550. U vrijeme krize i recesije neki ljudi rade. Čuti, nemoj za to sluha. A inače se zovu socijaldemokrat, to su moji dočerašnji kolegi, ali nisam ja kriv, ja sam već i socijaldemokrat, to su to u duši nego njih, da se ovdje još odnosim socijaldemokratsku iskaznicu. Ko zna, možda posle izbora i moja nova stranka bude imala taj naziv u svom nazivu.